Rafinerija i dalje radi punom parom. Pitanje onečišćenog zraka u Slavonskom Brodu već 10 godina aktualna je tema kako u društvenim, tako i u političkim krugovima. Priča se, ali bez vidljivog pomaka, a upravo tih pustih priča naslušali su se predstavnici iz građanske inicijative za čisti zrak. Već duže vrijeme se građanske inicijative i aktivisti prozivaju za nedovoljnu aktivnost, odnosno da nisu dovoljno načinile za ovaj grad i za problem rješenja rafinerije. Mislim da je to jako zločesto od svih onih koji to rade, građanske inicijative svih ovih godina praktično najviše rade na tome da se ovaj problem spominje kroz medije i na taj način vrše pritisak na institucije države, na ministarstvo. I oštro ističe. Nažalost, aktivisti su oni koji potiču aktivnosti i unutar naših, unutar grada i županije. Više posla smo mi napravili u zadnjih nekoliko godina aktivizmom nego što su to napravili oni koji su plaćeni da taj posao odrade. Početkom mjeseca u prostorijama županije održan je radni sastanak na temu onečišćenog zraka u Slavonskom Brodu. Ovaj radni sastanak koji se održao u županiji sa predstavnikom Ministarstva zaštite okoliša je iniciran od strane građanskih inicijativa, konkretno od Petra Todžerđa, koji je taj postupak započeo zbog toga što se u zadnjih 5 mjeseci apsolutno nije znalo u kojoj fazi je proces modernizacije, plinifikacije rafinerije, odnosno sve neaktivnosti koje je Ministarstvo zaštite okoliša preuzelo na sebe nakon onih naših prosvjeda koje smo organizirali. Umjesto da glavna tema bude kako riješiti problem onečišćenog zraka, u medijima se proširila polemika jesu li predstavnici grada bili pozvani na sastanak. Poziv je bio dostavljen od strane Petra Todžerđa putem e-maila i gospodinu Andriću te predstavnicima županije. Obzirom na stisnut raspored koji su predstavnici ministarstva imali, mi smo tu informaciju o sastanku dobili u zadnji čas i čim smo ju dobili, mi smo ju proslijedili putem e-maila, također i putem SMS poruka, što je smatram bilo dovoljno. Smatram da cijelo ovo prozivanje i ova priča o tome kako se u zadnji čas nekog pozvalo, mislim da ako postoji problem, ovo je jedan veliki problem, ozbiljan problem kojim se stvarno treba pozabaviti i ako postoji mogućnost da se nešto pomakne, onda svi trebamo skočiti u taj čas kad se to dogodi. S time se slaže i zamjenik župana Stjepan Bošnjaković, koji je nazočio radnom sastanku. Bošnjaković smirio je tenzije i poziva na suradnju, posebno kad je ovakav gorući problem u pitanju. Nakon održanog sastanka stvorila se određena polemika oko pozivanja, nepozivanja, sudjelovanja u tom sastanku, no želim reći da smo svi pozvani na suradnju, da nekakve antagonizme i nerazumijevanja i stvari iz prethodnog razdoblja trebamo ostaviti iza sebe i da smo zapravo svi pozvani na suradnju na lokalnoj razini i pri tome mislim i na grad i na županiju i na ekološke udruge. Ističe kako je jasno da se problem ne može riješiti na lokalnoj razini, ali je svakako nužna sinergija grada i županije. Smatram da ovu temu zajednički u sinergiji grada i županije i ekoloških udruga moramo stalno držati na površini javnosti i poticati one koji tu mogu sigurno pripomoći. Pri tome mislim na najviša državna tijela, od predsjednice Republike Hrvatske, Vlade Republike Hrvatske, Ministarstvo zaštite okoliša i energetike. Mi očekujemo kroz mjesec dana ovdje dolazak ministra, sastanak sa predstavnicima grada i županije, dakle gradonačelnikom, županom, s predstavnicima ekoloških udruga. I na tom sastanku nam je naznačeno da će biti dosta novih vijesti, informacija u smislu aktivnosti koje se poduzimaju na državnoj razini za rješavanje ovog problema. A kod kojeg je, napominje još jednom, bitno jedinstvo na lokalnoj razini.